Amen. Go ahead, Nika. Počinjemo sa tribinom, druga strana broda gale. Neću dužiti, ovi odjeci koji su nastali samom objevom tribine pokazuju u kojem gradu živimo. Naša intencija je da rasvijetlimo, kao što i naslov govori, drugu stranu broda gale, broda koji je iz ovog teksta koji sam napisala, broda koji je nastao 1938. u fašističkoj Italiji, znači on je baština izravno industrije talijanskog fašizma, brod koji nema nikakve veze sa rijetkom industrijskom baštinom, a o aspektima tehničkim i aspektima povijesno-umjetničkim će govoriti današnji govornici. Prvi govornik je inženjer brodogradnje Ivo Rezić, pa ga molim da zauzme mjesto za govornicom. Hvala vam. Dame i gospodo, lijepi pozdrav svima. Dolazim iz Zagreba. Na poziv kapetana Kuzme, kojeg sam upoznao prije 100 godina na jednoj platformi za istraživanje podmorja. Prezime da je? Kuzma Nedjeljko. A prezime je Kuzma? Yes. Upoznao sam kroz svoj rad stotine kapetana, imate jednog žešćih, ko da su mu preci iz Boke Kotorske. Drago mi je biti u gradu koji teče, imao sam prilike upoznati i par dragi ljudi koji su zainteresirani i aktivni u ovoj temi o kojoj danas govorimo. Ja sam najmanje važan segment ovoga što ćete danas tu slušati, ali nadam se da je interesantno čuti te neke stvari koje se tiču tehnike i tehnologije. Kao što je voditeljica rekla, brod je građen krajem 30-ih, porinut je u Dževeli 38. I ono što je važno zapaziti, to je bila jedna prastara tehnologija gradnje koja je već tada bila na izdisaju. Sljedećih godina su se već radile zavarene konstrukcije brodskih trupova, najprije vojna, kasnije to u civilstvu bilo. Kad sam ja studirao prije 100 godina, početkom 70-ih, Zakovića smo spominjali samo u povijesnim tehničkim materijalima. Poslije ćemo čuti šta to znači. Ja sam imao želju i u društvu gradskih vijećnika, jučer sam pokušao doći posjetiti brod, ovaj naš dobri stari Ruzinavi galeb, pogledat ga iznutra da vidim barem ono ovlaš vizualno, dakle, stanje konstrukcije. Nije nam bilo omogućeno iz nekih birokratskih razloga, u to ne ulazim. Iz onoga što sam vidio izvana, brod je u dosta jadnom stanju, što nije iznenađenje, s obzirom da je on već više godina zapušten. On na sebi ima i neke tragove da mu ni životni vijek nije bio previše nježan, odnosno njegovo korištenje nije baš bilo nježno. Na pramčanoj statvi se iz daleka već primjećuje nešto što će rastužiti sve naše konzervatore, a to je recimo oštećenje koje je maskirano jednom velikom čeličnom zakrpom, zavareno. Opće stanje, onako na oko, izgleda dosta loše. U svom radnom vijeku bio sam i par puta u rezalištima i vidio puno manje loše starudije koje su tamo došle. Na prvu rečeno, da bi brod došao u rezalište, da recimo nije zainteresirana ova konzervatorska strana, on ima određenih troškova da dobije dozvolu tegljenja u rezalište, a to su koje kakvi sigurnosno-tehnički zahtjevi, cijena teglja, poprilično nezanemariva cijena osiguranja,
jer nije tu sad osiguravanje vrijednosti tog starog železa, nego osiguranje situacije ako se ta olupina potopi, onda su strašni troškovi za njeno vađenje itd. Tehnička obnova takvog nečega bi koštala jako puno. Uz uvjet, recimo, da nije zaštićeno kulturno dobro, spomenik industrijske baštine, jer je star i jer je u lošem stanju. Ja ne znam u kakvom je stanju njegov glavni ovaj konstrukcijski dio, odnosno strukturni, to je trup. Nisam jučer mogao doći pogledati ga iznutra, možda bi nešto više znao, ali ne bi, tako da nije strašno što se nije moglo. Zadnje mjerenje debljina stjenki i strukturnih elemenata, dakle prvenstveno se misli na limove, čelične limove opločenja trupa, je rađeno prije više od 10 godina i nemamo podatke koje su tadašnje izmjere bile, vjerojatno ne bi razveselili nijednog stručnjaka iz remonta. Imao sam priliku dobiti na uvid jedan vrlo kvalitetan tekst, to je specifikacija radova u sklopu upita za ponudu takvog jednog posla. Taj materijal je evidentno sačinila ekipa vrlo kompetentnih i stručnih ljudi, s tim da su im jako mudri, pa su iza svih stavki u zaleđe stavili i obvezni, što je logično, nadzor klasifikacijske kuće Hrvatski registar brodova. Zaočekivati, a moje dugogodišnje iskustvo iz prakse pokazuje da se u većini stavki uvijek pojavljuju dodatni zahtjevi, jer se mnogi problemi otkrivaju tek u hodu. Primjerice, malo prije spomenuta obvezna radnja mjerenja debljine stjenki strukturnih elemenata trupa će tek pokazati hoćemo li morati mijenjati 10, 15 ili 50 tona čelika. Iz iskustva događalo mi se da, a i vodio sam neke projekte rekonstrukcije, da svaki ugovor nije kraj priče, nego se uvijek pojavi mali milion aneksa, što jako poskupljuje priču i produljava rok. Nadzirao sam završetak gradnje platforme za istraživanje podmorja Labin u Lencu, koji je tada bio velesila na listi remontnih brodogradilišta, možda najjače remontno brodogradilište na Mediteranu. Uspješno smo na međunarodnom natječaju tada dobili neke ozbiljnije remontne zahvate na američkim vojnim plovilima. Ne znam kakvi su oni sada, nadam se da je preživjelo ono esencijalno, ali onako na nepoznato kladim se u dvije svoje penzije da tamo nećete naći nijednog čovjeka koji je ikad u životu radio sa zakonicama. Novom tehnologijom, dakle zavarivanjem, koje je puno jednostavnije i jeftinije, ova priča bi koštala jako puno zbog svega onoga što se traži i zbog svega onoga što se ne zna. Ne vjerujem da se namjerno ne zna, jer ovaj materijal specifikacije potrebnih radova za tu restauraciju je vrlo kvalitetan, nego jednostavno iz objektivnih razloga. Ne možemo znati šta je ispod vode dok to ne izvedimo na suho. Prvi obvezni korak prema zahtjevu i klasifikacijske kuće i osiguravatelja je suhi dok. Znači, ako priča krene, najprije će se morati potrošiti određeni novci i vrijeme i napraviti ono što je obavezno, to je in-water survey, znači pregled u vodi, pa onda instaliranje svih sigurnosnih sustava za jedno kratkotrajno, jednokratno tegljenje. I onda dolazi suhi dok. Čišćenje podvodnog dijela trupa, ne samo ovo obično koje mi vidimo
kad godišnje uljepšavamo jahtice, nego tu treba površinu čelika dovesti u takvo stanje da se može ultrazvučnom metodom stručno izvršiti zahtijevano i obvezno mjerenje debljina stjenki kako bi se uopće znalo koji limovi prežive, a koje treba mijenjati. Dakle, zavarenu tehnologiju zavarivanja, to je jako skupo i nepoznato vrijeme i nepoznati trošak. Kad konzervatori uzimaju stvar pod svoje, onda je to, neću griješiti dušu, pa reći 10 puta, ali višestruko skuplje. Imam indirektno iskustvo sa starim mostom u Mostaru. Ja sam naime rođen u Mostaru, ne svojom greškom. Mi smo kao klinci znali reći stari most treba srušiti, napraviti još stariji. Navodno je to rekao neki klošar gradski. Moj kolega iz gimnazije, sadašnji poznati profesor arhitekture, predaje na nekim svjetskim sveučilištima, bio je ili glavni ili jedan od najužeg kruga voditelja rekonstrukcije, odnosno obnove starog mosta. To je jedna priča, a taj stari most je bio na naslovnici, na koricama jednog 15 mm debelog turističkog vodiča i brošure u bivšoj Jugoslaviji prije 40-ak više godina. Znači, to je kulturno dobro, poznato u cijelom svijetu. Ali ja mislim da je njegova priča prava, zato što je to kamen složen u vrijeme kad nije bilo armiranog betona. I opet su imali problema probijanja troškova, probijanja rokova. Ali hvala Bogu, napravili su. Dio novca je po kazivanjima završio neopravdano, ali u to ne ulazi. To se uvijek svugdje događa, sjevernije manje, južnije više. Ovdje je priča teža ukoliko što se mora, recimo po svim pravilima konzervatorske struke, što je kombinacija i zanata i umjetnosti, poštivati originalna tehnologija, a to je daleko skuplje od zavarivačke tehnologije. Njemci su 20 godina mlađi brod, 40 metara kraći brod, već potrošili na njega 135 miliona eura i još se baš i ne vidi kraj. Što se tiče rokova, tu isto imam interesantnih osobnih iskustava. Pred kraj gradnje Labina u Lencu, sve je išlo lijepo i onda je došao glas da dolazi ekipa, pa da im se sviđa janiti na mladi luk štali, dolaze prije najavljenog roka, političari. I onda su jadnici tamo, akazejci, preko noći pofarbali palubu, preko maniga, preko pijeska, preko ulja, preko svega i svačega. Ja osobno bio prisutan. Bacili smo više stotina kila vrlo skupih dvokomponentnih Hempelovih boja, da bi poslije potrošili 3 puta toliko da maknemo to, tu masku. Dakle, poskupili smo inače očekivani dio posla. Medvedgrad proviše Zagreba je godinama bio hodočasnilište studenata arheologije, povijesti umjetnosti. Njima se desilo nešto slično, s tim da vjerojatno drastičnije. Isto je se pojavio nekakav deadline i onda su nakon godina stručnoga i finoga rada došla je građevinska operativa, mikseri betona i ostali strojevi i zabetonirali su dobar dio, vjerojatno najvrijedniji dio nalazišta, jer obično pred kraj tih operacija, to će nam poslije profesor pojasniti, dolaze one najskrivenije i najinteresantnije stvari za sačuvati nekakvu baštinu. Dakle, Medvedgrad, jedna crna kraljica, on je završio sa armiranim betonom. Pretpostavljam da je
deadline nastupio zbog otvaranja onoga lijepoga za vidjeti oltara domovine. Još sam čuo za nekih priča, ali o njima manje znam, gdje se dakle i vrijeme pojavljuje kao vrlo nezgodan neprijatelj konzervatorima. To bi bilo sve ako neko je potaknut u neko potpitanje, ja sam od volje. Pitanje ćemo imati na kraju tribine. Hvala lijepo za pažnju. Zahvaljujemo. Sada riječ predava doktoru Veslovu Alšeku, koji će govoriti o Galebu kao muzejskoj stvari. Ja neću biti toliko opširan kao što je bio gospodin Vezić, međutim on je skromno rekao da ovo što će nam on ispričati ovo nije toliko bitno, ja mislim da je jako bitno, to je, ja prvi put čujem takve informacije i to su u stvari one najbitnije informacije koje se tiču nečega što je proglašeno kulturnom baštinom, to je spomenikom kulture. E sad, krenući od početka, mi se možemo pitati zbog čega je to spomenik kulture i zbog čega je on proglašen kulturnom baštinom. Ja sam tražio od kolegice Vedrane Spandonija, ako mi može nabaviti tu dokumentaciju, ona je tražila još neko vrijeme prije i nije našla. Dakle, riječki konzervatori i Ministarstvo kulture, Republička konzervatorska služba, jednostavno nemaju dokumentaciju koja je temeljna da bismo mi mogli uopće razgovarati o tome zbog čega je taj brod proglašen kulturnim dobrom. Mi znamo da kad govorimo o muzejima, onda govorimo o predmetima. Za usporedbu kad govorimo o arhivima, uglavnom govorimo o pisanim dokumentima, jer su najčešće pisani na papiru. Nekada je predmetno, a to nije tako važno. Dakle, ovdje imamo predmet, ali svaki predmet možemo interpretirati. On nam govori sam za sebe, on nam daje određene informacije. Ali mi smo ti kustosi, muzealci koji ga interpretiramo. A interpretiramo ga sa nekakvom izložbom. E sad, mi vrlo dobro znamo da je Galeb kupljen kao ideološki objekt. Znamo je to prva funkcija. Jer ja sam siguran da će biti nekoliko, nešto malo informacije o tome da je bio građen kao bananijera, da je početkom drugog svjetskog rata bio po talijanskim bojištima, ne kao ratni brod, nego kao brod koji je služio za dostavu, ne znam čega, ali nećemo imati informaciju o tome da, da su pripadnici JNA u vrijeme opsade Šibenika u Domovinskom ratu bili dovoženi ispred zidina grada upravo sa tim brodom. Vjerujte mi, ta informacija će izostati. Galebu se tepa kao Titovom brodu. I najsigurniji sam da će najveći mogući broj informacija biti upravo to. Ali neće biti onoga prvoga dijela. Nećemo znati kako je Tito došao na čelo Jugoslavenske komunističke partije. Da je došao preko Moskve i NKVD-a. Nećemo znati da je počeo oružanu borbu protiv okupatora tek kada je Njemačka napala Sovjetski savez, onda je dobio Ferman iz Moskve. I isto tako nećemo saznati o Titu zločincu za koga zasigurno znamo da je pobio 200 do 350 tisuća Hrvata. Te informacije na tom brodu, kada bude otvorena izložba, tih informacija neće biti. Biće vjerovatno ono uljepšane, ono ljepši dio, a to je Tito nesvrstani, Tito glumci itd. itd. sve ono što se na brodu događalo. Rijeka ima veliki problem. 1995. na šestu godinu kada smo radili prvu izložbu, tri velike izložbe o arhitekturi Rijeke, ta prva izložba bila je posvećena modernoj arhitekturi, mi smo prvi put probili ideološku, komunističku ideološku blokadu i prvi put smo progovorili o onome što se događalo u Rijeci između dva svjetska rata. Prije toga to je bila tabu tema, o tome se nije smjelo pisati. Ta izložba nam je otkrila da arhitekti Rijeke nisu bili školovani uglavnom u Italiji, nego su bili školovani u Beču, u Gracu, u Budimpešti. I da je to srednjoevropska arhitektura, a u puno manjoj mjeri, možda dva, tri objekta, nešto što možemo nazvati klasičnom fašističkom
pjačentinijevskom arhitekturom. Vi se sjećate prije 10 godina na jednoj od izložbi koja je održana u današnjem muzeju moderne i suvremene umjetnosti, bila je od Romola Venucija skulptura Forza della Volontà, snaga volje. I sjećate se kako su riječki antifašisti bili protiv toga, jer je neko rekao da je ta skulptura rađena kao predložak za spomenik nekakvom fašističkom legionaru i tako dalje, što je bila naravno izmišljotina. Međutim, oni su se vrlo striktno držali toga i ta izložba je skraćena, nije izbačena ta skulptura, a ta izložba je skraćena upravo zbog toga. Naš problem sa Galebom je u tome što će on biti interpretiran kao Titov brod u najboljim godinama onoga što se zvao besvrstani pokret. Sve ovo ostalo o čemu sam pričao će biti ili zaobiđeno, ili će biti negirano, ili neće biti uopće ni na koji način spomenuto. Bila je jedna radionica prije par godina koja je održana u Muzeju grada Rijeke, tema je bila brod Galeb. Sudjelovali su osnovno školci i srednjoškolci, ako se ne varam, i ona je imala slogan bolje Vrabac u Luci nego Galeb u Luci. Pa vam ja zahvaljujem sa ovime i nadam se da ćemo malo i raspraviti o svemu. Ja ću skratiti moje izlaganje, a održat ću ga ovdje iz prosto tehničkog razloga što moram vrtiti slajdove istovremeno, ali da naglasim aspekt koji se zove ideološka podloga Galeba, posjetit ću nekoliko dokumenata. Jedan od njih je dokumenat kojim se grad Rijeka prihvatio uloge privremenog skrbništva za brod Galeb. To skrbništvo je ritualno doneseno 29. studenog 2007. godine. Za one koji znaju, 29. studeni je bio famozni dan Republike Jugoslavije i upravo je taj datum odabran da se krene u sagu o Galebu. Znači, grad Rijeka je pokazao. Posle je taj datum skriven, ali dokument govori sam za sebe. 29. novembra, 29. studenog, grad Rijeka je uzeo Galeba pod svoje. A uzeo ga je pod svoje na vrlo prijevaran način. Naime, da bi se postao izvanredni skrbnik, mora se zadovoljiti nekoliko uvjeta. Jedan od njih je da se taj predmet ili to dobro nalazi na području jedinice koja želi postati skrbnik, odnosno zaštititi kulturno dobro. Prije svega moramo znati da je Galeb bio u to doba u Viktor Lencu. Viktor Lenac se nalazi u Kostreni. Oko toga smo imali puno peripetija, naime ja sam kazneno prijavila gradonačelnika Vojka Obersnela USKOK-u, odnosno DORH-u, zbog zloupotrebe položaja i ovlasti, jer je isti odgovoran da je na prijevaran način došao do Galeba, izjavljujući točno ovo, s obzirom da je brod Galeb privezan u dijelu brodogradilišta Viktor Lenac, koje se nalazi na području Rijeke. Pratite, to je bilo objavljeno na portalu i grada Rijeke. Ne postoji dio brodogradilišta Viktora Lenca od 1993. koje se nalazi na području Rijeke. Viktor Lenac se nalazi u Kostreni. Iako samo brodogradilište još se uvijek zove brodogradilište Dede Rijeka, ne zove se Kostrena, ali se nalazi u Kostreni i Kostreni plaća sva davanja. Vojko Obersnel nije odgovarao zbog te prijevare, odnosno cijela laž Galeba je krenula upravo sa tom činjenicom da je Rijeka uz odgovornost gradonačelnika počinila kazneno djelo prijevare, odnosno to bi se točno vidio, ovdje je bio vezan, tražili smo od katastra precizno podatke da nam kažu
za sve čestice katastarske Viktor Lenca, gdje se nalaze sve katastarske čestice se nalaze u Kostreni. Ovo je snimka broda Galeba u vrijeme kad je zatražena zaštita i kad je zatraženo da se brod Galeb da postane kulturno dobro. Na prijevaran način je znači, ishođena dozvola od Ministarstva kulture i potrošena su sredstva od spomeničke rente grada Rijeke. Ovdje lijepo piše Ministarstvo kulture, utvrdilo je vlasnik broda Galeb i da se nalazi na području grada Rijeke. Još uvijek smatramo da se ne može pristati na to da se ignorira kazneno djelo prijevare, odnosno krivotvorenja od temeljnih podataka gdje se nalazi taj Galeb, čime je stečeno pravo prvog otkupa. Grad Rijeka nije imao pravo prvog otkupa, opet zbog temeljne i osnovne činjenice da brod nije bio na području grada Rijeke. Ovdje je ponovno rješenje Ministarstva kulture koje kaže da je gradilište Viktor Lenac u Rijeci, nije u Rijeci, Kostrenje. I ovo je temeljna, isto tako vrlo važna činjenica o četvrtom životu broda Galeb, ratnom brodu Galeb, koji je dovezao vojnike pod punom ratnom spremom iz vojnog broda Galeb u Šibenik. Tjedan dana kasnije počela je agresija na Šibenik, onda pamtimo one pomozne oba su pala i mnogo naših ljudi izgubilo svoje živote i zahvaljujući njegovoj toj ulozi broda koji je odradio svoju ratnu ulogu i taj podatak nismo našli jasno u nikakvom predloženju niti u navodu u famoznoj mitologiji koja se stvara oko broda, broda Galeba. Naš član primorskog Hrvata Robert Orlović je napravio i financijsku projekciju na temelju podataka koje su dostupni, koja pokazuje, dobili ste svi isprinte, pokazuje nekoliko stvari, ali najvažnije je to da samim enormnim ulogom sredstava koji će biti uložen u obnovu, koji bi bio uložen u obnovu broda Galeb, priča ne završava i gubici ne staju. Temeljno pravilo financiranja projekata Europske unije je da projekt koji se financira mora biti samoodrživ. Brod Galeb ne može financirati sam sebe, on će stvarati gubitke. U nekoj optimističnoj varijanti stvarat će oko 40 milijuna kuna. Robert je tamo ispravio, ako griješim, 40 milijuna kuna. 40.000 kuna dnevno. Prilike će biti takav. I molim samo da dopunite ove znači podatke šta se događa sa ovim projekcijama A i B i gradom je. Ja sam Robert Orlović, ovo sam iz hobija napravio, malo sam uhvatio olovku, papir i tablicu i probao te neke stvari izračunat. Šta je bitno kod ovog sveg skupa je to da je projekat, znači mora biti samoodrživ. Nakon dvije godine se to mora desiti, a kroz ovu malo sitno piše, danas ćemo staviti na stranicu Primorskog Hrvata pa ćete moći povećati pa vidjeti i veća slova. Neće biti ni nakon dvije, ni nakon 22 godine samoodrživ. Grad Rijeka kada je radio elaborat i kad se javio za ta sredstva, morao je napraviti nekakvu studiju, morao je kroz prijavnicu A i B napisati sve tamo što inače komisija traži da se dostavi. Između ostaloga, znači tu su i troškovi i prihodi. Grad Rijeka je vjerojatno namjerno izostavio neke troškove samo da bi ta studija mogla donekle držati vodu. Recimo, grad Rijeka je za cijeli projekat 2020 predvidio 115 trajno zaposlenih novih radnika u gradu Rijeci,
na projektu samog Galeba je iz prijavnice B vidljivo da je to 33 radnika i tu je cijela specifikacija, tamo piše koja je struktura te radne snage. Previdjeli su, nisu stavili pomorce. Bitno je da se zna da po propisima moraju biti, znači, i pomorci na Galebu. Trenutno ih je 3 ili 4 koje drže gvardiju 24 sata, a i sad nema nikoga na Galebu osim njih. A kad bude, s obzirom da su predvidjeli i hostel, kad budu ljudi spavali tamo, onda naravno da isto mora biti neko od pomoraca. To je barem 6 ljudi i mora biti zaposleno. Ono što još nisu u dokumentu prijavnici A i B, nisu predvidjeli ni policu osiguranja. Naime, ako neko ulupa minimum 100 milijuna kuna, zaočekivati je da će taj brod osigurati, a polica za polica u pomorstvu je od 0,5 do 2% vrijednosti broda, pa ja sam stavio 1 milijun kuna da bude 1%, 1% godišnje, to vam je nekih 3000 kuna dnevno trošak osiguranja samo, znači polica osiguranja. Tablica se može nadopunjavati s obzirom na poznate podatke. Ja sam ovo napravio na temelju ovih do sada poznatih podataka. Znači, može ići možda nešto gore, nešto dolje, ali to neće značajno se promijeniti. Stavio sam tu i što se tiče sredstava Europske unije, jer to je dosta ovako mutno sve skupa. Govori se o ukupnom projektu 2020, a ne razdvaja se po projektima. 2020 čini više različitih projekata, a recimo za brod Galeb je po prijavnici B predviđeno da će biti 38 milijuna i 700-800 tisuća kuna, da je vrijednost svih radova na tom brodu, i to se u više